povijesna ličnost za Hrvatsku državu. Definitivno bez njegovog vodstva danas ne bi imali samostalnost i neovisnost Hrvatske države. Kao osoba je bio iznimno dobra osoba, a u datim trenucima je odradio najveće moguće poslove u povijesti Hrvatske države. Kao osoba je bio jako temperamentan, jako osjećajan, mogu kazati iz osobnih kontakta koje smo imali s njim jako često, u stvari da je oplakao svakog hrvatskog branitelja koji je poginuo na hrvatskim ratištima. I to je bila njegova misija. Nažalost, eto, ostvarili smo Hrvatsku državu sa puno žrtava, ali na kraju uz pijetet pokojnom predsjedniku Tuđmanu i hrvatskim braniteljima ponosni smo što danas imamo Hrvatsku neovisnost. Ja bih htio